Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Osječko-baranjska županija proglašena je Europskom regijom sporta za 2024. godinu. Rezultat je to ulaganja u sportsku infrastrukturu, edukacija, poticanja na bavljanje sportom te podrške sportašima. A ova prestižna titula dodijeljena je na gala svečanosti u Europskom parlamentu u Briselu. To je dobro za Osječko-baranjsku županiju, za vidljivost našu i za sve ono što je. A drugo, opremit ćemo, izgradit ćemo, investirat ćemo nešto više novaca kad govorimo o sportsku infrastrukturu diljem naše županije, što je bitno. Sa svim onim našim dosadašnjom infrastrukturom koju imamo, nadogradit ćemo sa novom infrastrukturom. I ono što je bitno za reći da će se svi oni koji se bave sportom, koji su prepoznati i u Hrvatskoj, i u Europi i svijetu kao sportaša, dolaze sa područja naše Osječko-baranjske županije, biti svakako involvirani u ovo sve i biti će pomoć nama i u svemu onome što će se 2024. godine događati. U gradu Osijeku otvoreni su novi radovi na prometnoj i komunalnoj infrastrukturi. U naselju Drvljanik na Vukovarskoj cesti započela je rekonstrukcija kolnika i parkirališta. A u prigradskom naselju Josipovac u tijeku su dugo očekivani radovi na izgradnji sustava oborinske odvodnje na području župe Svetog Luke, koje je nakon svake jače kiše proteklih godina plivalo u poplavi. Ulaganjem od strane grada Osijeka u ovoj prvoj fazi koja se trenutačno izvodi u iznosu od 2,4 milijuna kuna, a slijedi nakon toga odmah u sljedećoj godini i druga faza, a procjena tih troškova za drugu fazu je negdje oko 1,1 milijun kuna, gdje će onda biti u potpunosti riješen ovaj problem kad govorimo o oborinskoj odvodnji ovog dijela grada, a evo ovom prilikom bih i podsjetio i iskoristio za naglasiti da upravo radimo projektnu tehničku dokumentaciju za Redfalu, odnosno za ulicu Bele Bartoka, gdje sličan problem imamo. Od 222 obrađena uzorka, 47 nalaza je pozitivno na koronavirus na području Osječko-baranjske županije. U posljednja 24 sata preminule su dvije osobe iz Dalja i Osijeka u dobi od 72 i 86 godina. 25 pacijenata je hospitalizirano, a jedan je u respiracijskom centru. Borba perom spada u najveća junaštva. Poznata je izreka Miroslava Krleže koja najbolje opisuje njegovo stvaralaštvo i doprinos hrvatskoj književnosti i kulturi. Kako su se borili suvremeni književnici i kazalištarci u prvom desetljeću 21. stoljeća, posjetitelji mogu saznati na 33. Krležinim danima u Osijeku, i to kroz predavanja, skupove, izložbe i predstave do ove subote. Bavit ćemo se istaknutim hrvatskim književnicima koji su se pojavili početkom novog tisućljeća, kao što su recimo Tomislav Zajec, Ivana Sajko, zatim novim dramama Davora Špišića, Elvisa Bošnjaka, Ivana Vidića i drugih dramatičara koji su na neki način obilježile to desetljeće. Također ćemo se baviti i različitim kazališnim fenomenima i skupinama koje su se formirale u tome periodu, kao što je osnutak recimo teatra Gavran i brojnih drugih nezavisnih kazališnih i privatnih skupina, utemeljenje festivala Ulysses. Manifestacija koja evo već 33. godinu zapravo zatvara ove pukotine koje ste spomenuli unutar hrvatske kulture, unutar povijesti zapravo hrvatskog kazališta, a s druge strane je to manifestacija unutar koje se vrlo ozbiljno razvija jedna generacija teatrologa koja ima za unaprijediti zapravo kazališni život u Hrvatskoj. Košarkaši vrijednosnica Osijek izgubili su utakmici Kupa Krešimira Ćosića od ekipe premijer ligaša Bosko Zagreba. U dvorani Gradski vrt poraženi su rezultatom 86-79. Gost je veći dio utakmice riješio već nakon prvih 10 minuta igre, jer je napravio razliku od plus 17 u tom dijelu. A osječki bijeli do kraja su se pokušavali vratiti, no uspjeli su tek smanjiti zaostatak. Najefikasniji igrači kod Osijeka bili su Vranješ s 21 i Suđum s 19 koševa, a kod Zagreba je Matić zabio 18. Sljedeću utakmicu vrijednosnica Osijek igra u nedjelju protiv KK Kvarnera iz Rijeke u dvorani Gradski vrt.
Sutra će u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano, a mjestimično može pasti malo kiše. Vjetar umjeren jugoistočni i južni. Jutarnja temperatura od 3 do 6, a najviša dnevna od 9 do 13 Celzijevih stupnjeva. U subotu će biti pretežno oblačno s kišom, a puhat će umjeren sjeverni vjetar. Temperatura zraka većinom između 4 i 9 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. Hvala na pozornosti i doviđenja.